Iza nas je peta jedna noć pod zvijezdama, provodimo je ovdje u našoj Rijeci već petu godinu. Mi smo Deblog Hrvatska, organizacija usmjerena na pomoć beskućnicima i osobama koji su u riziku beskućništva. Ovaj događaj ima više različitih komponenti, a prvenstveno je usmjeren podizanju svijesti javnosti o problemu beskućništva. Podići svijest javnosti, jer javnost smo svi vi na nacionalnoj razini, ali isto tako na globalnoj razini. Znači mora se jednostavno progovoriti o tom problemu i dopustiti osobama koji su već toliko dugo godina i bez glasa i bez lica, da imaju svoj glas, da mogu progovoriti i da jednostavno imaju lice, da ih se pogleda u oči, kako kažu tekstovi na izvedenoj izložbi koju smo imali priliku pogledati tijekom ovog događaja. Naš je cilj isto tako ovim događajima okupiti one osobe koje bi mogle postati dio ovoga dijela, da svojim različitim i mogućnostima i darovima i talentima nama svima pomognu, da djelotvorno pomognemo osobama u potrebi, jer to ne možemo učiniti sami, to ne može učiniti nitko od nas sam, već jedino kao jedna zajednica, kao osobe koje se međusobno prvenstveno vrednuju, koje vrednuju jedne druge, da bismo pomogli onima kojima smo poslani, a to su osobe koje su ostale bez, kako se rekla, i lica i glasa, odnosno bez svoga dostojanstva, to su beskućnici. Zato evo pozivam sve one koji nam se žele pridružiti da dođu, da nas posjete naše kućne utočište dnevnom centru, a isto tako, ukoliko osjete i ukoliko vidite ovdje njihovo mjesto, da dođu postanu ljudi od nas. U svakom pogledu, sva djeca se trebaju baviti sportom. Nije to bez veze, razne navike se stiču dobre, više dobre nego loše. Znači, znaš da moraš da imaš neku obavezu, da ideš na trening, hoćeš da budeš bolji, hoćeš da napreduješ, hoćeš da igraš. Nije bitno koji sport. Važno je samo da se djeca bave sportom, da drugačiji su ljudi, formiraju se sasvim drugačije, ne da ih odbaja ulica, tako da to je po meni velika preventiva da sutra budu dobri ljudi. Odlučili smo podržati ovaj projekt, kao što smo rekli, na poziv naše prijateljice Petre, koja je u tome već godinama. Stvarno nas je dirnulo, pogotovo na ulasku kad smo vidjeli sve one slike i sve one ljude koji su, eto, što ste i sami rekli, dugo u noć pod zvijezdama, tako da stvarno nas je to dirnulo i potaknulo i odlučili smo podržati ovaj projekt jer smo i sami u tome već godinama. Koliko pomažemo jedni drugima u našoj udruzi, tako pomažemo i drugim udrugama, spajamo se sa drugim udrugama da organiziramo ovako i turnire i sve to. I za beskućnike i za malu bolesnu djecu, ne daj Bože i tako nečega, tako da smo eto sa drugim udrugama u uskom kontaktu i sve to povezujemo skupa za pomoć ljudima. Puno ljudi koji su se priključili čak i toj nogometnoj akciji, tome turniru malome, ljudi koji su, što ste i sami rekli, na ulici, znači htjeli smo podržati ljude, htjeli smo im dati do znanja da smo uvijek uz njih, da im želimo pomoći, da smo uz njih. Kao što sam i rekao, vidjeti one slike, stvarno nam je bilo jako teško, iako te slike ne mogu dočarati tu, ajmo reći, hladnoću i tu toplinu tokom ljeta koja je vani, tako da, eto, stvarno je, dirnulo nas je i jako smo puno međusobno pričali o tome. Mi smo u finalu pobjedili, usko, ali smo pobjedili. Bilo je sve super, evo, stvarno bi čestitao i drugim ekipama koji su došle. Neki puta stvarno nije bitno pobijediti, bitno učestvovati, da se priključimo tim ljudima i pomognemo u bilo kakvom smislu. Tako da, definitivno sport je izlaz iz bilo kojega, ajmo reći, lošega stanja i od alkohola i od, ne daj Bože, droge, od bilo čega. Sport je stvarno put koji uvijek pokazuje izlazak iz svega toga i sportom se stvarno može pomoći bilo kome, u sportu se može priključiti bilo kome, igrati taj nogomet i košarka ili bilo koju vrstu sporta, jer to je sve timski i stvarno se treba te sve ljude podržati, podignuti malo i želiti im stvarno sve najbolje u svemu tome.
nekakve te društvene mreže najviše mogu privući najviše ljudi, tako da znači oglašavanje preko tih društvenih mreža i svega toga. A kao što smo i prije pričali, znači ako je bilo kakav turnir negdje na otvoreno, puno više ljudi može i vidjeti i doći i čak i prolaznici koji su usput mogu se zaustaviti i ne mogu sudjelovati, ali mogu pripomoći u nekakvim sakupljanima, akcijama ili tako nešto. Znači definitivno na otvorenom da se vidi da se ljudi mogu priključiti i kažem, te društvene mreže danas su trenutno broj 1 u prikupljanju svih poznanstava ljudi oko sebe, tako da mislim da je to jedna najbolja stvar koja se može napraviti kod nekakvog takvog turnira. Ali kao što smo i rekli, mi smo jako puno tih humanitarnih turnira i odradili, i odigrali, i organizirali, tako da eto, to nas je spašavalo i uvijek smo kao grupa mogli preko tih društvenih mreža prikupiti što više. Prije 5 godina kada je nekako krenula cijela ova priča Jedne noći pod zvijezdama, upoznavši sestru Veroniku, znao sam biti da se radi o nečemu u čemu bi svakako trebao sudjelovati, a to je bilo prespavati Jednu noć pod zvijezdama. To nije bilo prespavati samo Jednu noć pod zvijezdama, nego to je bilo biti dio onoga što nažalost ljudi u mojem gradu, u gradu Rijeci, proživljavaju svih 365 dana. I to ne samo Riječani, nego ljudi iz ostalih sredina koji dolaze u Rijeku jer misle da je ovdje bolje spavati pod zvijezdama, ali zvijezde i u Rijeci, i u Slavonskom Brodu, i u Osijeku, i Zagrebu su iste. To je zvijezdano nebo na kojem spavaš bez ičega, često po kiši, po hladnom vremenu, po snijegu i ostalom, i pokušavaš sebi naći neko utočište koje je za tebe adekvatno. Naša misija prespavati pod zvijezdama ne znači samo spavati, nego osvijestiti onoga do sebe da postoje takvi ljudi, jer mnogi griješe kad misle da mi ovime pokušavamo riješiti pitanje beskućništva, a mi njime ne pokušavamo ovim akcijama riješiti, nego ukazati. Mi smo svjesni da je put do rješenja jako dugačak, jako dalek, ako on uistinu i zaista postoji, vjerujemo da postoji, ali svaki ovaj korak koji radimo iz godine u godinu, vjerujemo da će pomoći da osvijestimo barem jednu osobu do sebe, da ti ljudi postoje među nama i da su oni dio nas. Kako to riješiti? Postoje brojna pitanja, brojni odgovori, ali prije svega mislim da treba postojati politička volja da se jedan takav problem beskućništva riješi, a mi smo tu da ovakvim akcijama sa brojnim volonterima koji se iz godine u godinu sve više uključuju u ovakve akcije, damo barem odgovor i pokušamo ukazati da ti ljudi, kao što sam rekao, postoje među nama. Danas možda i jednostavno i trezveno shvaćamo šta znači imati topao obrok na stolu, šta znači skuhati nešto, šta znači imati mogućnosti kupiti namirnice, skuhati nešto. Ljudi s kojima pokušavamo pomoći, oni tu opciju nemaju, oni do te opcije moraju doći. Nakon prospavane noći koja nije ni približno uvjetima na kojima beskućnici spavaju, ali i ovako sav obučen, utopljen u dekici pod krovom gdje danas pada kiša, vjerujte mi da je ujutro popiti topao čaj ili pojesti topao obrok prije spavanja, to nije nagrada, to jednostavno mislim da bi u današnjem društvu, kakvom se smatramo da smo trebalo biti dostupno apsolutno svakom čovjeku, bez obzira kakva je bila njegova prošlost, kakva je njegova sadašnjost, a nadam se da ćemo mi uspjeti postići barem u nekoj doglednoj budućnosti, da njihova budućnost bude upravo barem sa tim jednim toplim obrokom na dan pomoći. Pa dobili smo poziv od gospođe Petre za tu akciju. Nismo znali za nju, ali ona nam objasnila da je to akcija za humanitarna akcija. I mi smo se odazvali sa velikom oduševljenjem. Zašto? Zato jer smo i u 7. mjesecu imali humanitarni turnir u Bakru, isto nogomet, tenis, i to je se pokazalo vrlo dobro i onda smo išli dati oduška i na tom turniru. I taj turnir po meni je uspio i nadam se da će i dalje potrajati u tom sklopu, u tom nizu. I mi smo uvijek, evo tu, mi veterani, smo uvijek tu da se odazovemo kad je u pitanju humanitarna akcija.
I do sad smo bili, a i od sada pa dalje. Sport općenito, gdje god si došao, dobro došao. U sportu nema lošega. U sportu čovjek može doživjeti samo dobre stvari. I da pače, ovaj sport i ovaj nogomet što smo tamo igrali je pokazao koliko se okupilo. To je bilo i djece i nas odrasli i sve. To je bio prva godina, a ja mislim da sljedeće godine i sad taj sport da će biti puno više ekipa i da će biti više odaziva. Taj sport nas uči dobrim stvarima, ne lošim stvarima. Ja sam cijeli život u sportu, evo dan danas imam 68 godina i dan danas sam u sportu. I za mene, za sve nas ljude je sport najbitniji. Ono što sam rekao malo prije, u sportu ne možeš loše naučiti, ne možeš neke stvari raditi što se radi. Znači sport je po meni vodilja života. Znači to je sve što čovjek može imati u životu s time da budeš sportaš, pravi sportaš. Djecu treba od malih nogu učiti tim stvarima. Znači tu smo mi roditelji, koji smo roditelji moramo djecu nekako ne primorati, ali nekako staviti da se bave sportom i u sportu, to što rekli, znači sve čovjek nauči, znači morate imati plan svoj, dolaziti, odlaziti, učiti, raditi, znači sve to se radi, znači to je taj sport. Nije sport samo igrati nogomet ili neki drugi sport, nego i druge stvari što čovjek uči u životu. Znači ponašanje, poštivanje drugih i tako. Ja sam dugo u tom sportu i dosta smo organizirali mi veterani tih utakmica, turnira i tako. Mi smo u Bakru poznati kao ljetna liga malog nogometa koja je bila počela 84. i trajala sve i za to vrijeme rata, Domovinskog rata. I to je bio jedan od najvećih turnira ovdje u regiji. Znači u tom smislu, u tom pravcu nekako ići i skupiti te ljude da ima čim više. Znači, a to mora biti vani na otvorenome. I treba pomoći. Ne možete sami, to treba biti grupa ljudi, volonteri, koji vole sport i koji će to raditi za uštrb drugih. Pa evo, mi smo se vrlo rado odazvali pozivu časne Veronike ovoj humanitarnoj akciji. Vrlo nam je drago što smo nastupili večeras u ovom ambijentu, malo neobičnog za nas. Inače, mi smo već i ranije znali da smo partnirali nekim humanitarnim akcijama u prošlosti. Što se tiče muzike, evo mi se zapravo bavimo cijeli život muzikom. Muzika je za nas cijeli život. Konkretno, imam sam kolegij muziku, kultiviram sam baroknu muziku, znači staru muziku, antiknu muziku. A ima tu s nama i trio Veljak koji su nastupili prije nas, a i u sklopu kolegijuma. Mi svim ljudima želimo donositi sreću preko muzike i lijepe osjećaje. Sreću i lijepe osjećaje. Meni je drago da sam bila i da sam mogla nešto doprinijeti i doživjeti ovu večer. Nekako simbolično najhladniji dan svijeta. Nadam se da smo mi nešto doprinijeli, a evo, moram priznati i ja sam podoljena. Ovo iskustvo je meni bilo prilično intenzivno, jer lako je jedan dan svirati u malo lošim uvjetima i malo osjetiti zimu, ali kad čovjek se sjeti da postoje ljudi kojima je to svakodnevnica, onda je to prilično tragično. Tako da mi smo se rado odazvali da na taj jedan simboličan način budemo dio ovog događaja. Prije malo više od godinu dana započela sam sa projektom, ako to možemo tako nazvati, projektom Zbora kuće utočišta. Odnosno, pokušala sam na neki način kroz ono što imam, kroz neke svoje sposobnosti, to ponuditi korisnicima kuće utočišta, odnosno pružiti im glazbu, dati im priliku da sudjeluju u glazbenim aktivnostima, da možda otkriju neke svoje talente za koje nisu niti znali da ih imaju.
Mislila sam da to neće uspjeti zato što se ovdje u kući susrećemo sa jako puno različitih teških situacija i na određeni način nisam vidjela mjesto glazbi u takvim situacijama, ali se pokazalo skroz suprotno, da su ljudi se sve više počeli uključivati u zbor, baš zato što glazba daje neku opuštenost, rasterećenje, slobodu na kraju krajeva, da se stvara se neki osjećaj da nešto stvaramo, nešto što je naše, da nešto na što možemo biti ponosni. To je zapravo nešto što našim ljudima često jako nedostaje. Na ovogodišnjoj jednoj noći pod zvijezdama imali smo jedan jako uspješan nastup. Mi smo svi ponosni na sebe, na naše probe tijekom godine, na sve ono što smo radili. Nije bilo jednostavno, svako od nas je imao neke svoje izazove, od toga da nismo mogli se uskladiti ritamski ili intonativno, ali najljepše od svega je što smo bili zajedno, što zapravo zajedno se družimo i zajedno uživamo u glazbi. Svaki odlazak na nekakvo takvo spavanje iziskuje posebne pripreme, znači ne ideš spavati na otvoreno, samo ja se spavati i ništa ne se pripremiš kvalitetnu vreću za spavanje, što bolje možeš, ili nekakav šator, neki zakon da ostaneš zapravo suh i topao cijelo vrijeme tog spavanja. Sad, ako prenesemo to u nekakve uvjete beskućništva gdje ti zapravo nemaš ništa, onda to spavanje više nije ugodno, ne možeš ti kao beskućnik imati najbolju vreću, ne možeš pronaći nekakav zakon koji je adekvatan da ti ne puše, da ne prokišnjava, ili ako i nađeš, onda je pitanje kako je. Tako da, sigurno je nelagodno spavati u takvim uvjetima 365 dana u godini. Možda ćeš neku večer i naći neki smještaj koji je kakav takav, ali sigurno ne svaku večer. Ne možeš biti dobro da ti spava, ni odmora, niti zdravo kad sutra biti proviše. Pa evo, mislim za Debalo organizaciju da je fantastična, zato što zapravo daje širok spektar sadržaja za beskućnike, omogućava im ono što zapravo su nekakve osnovne stvari za život, za preživljavanje na cesti, kako reći, da se pokuša, znači, pomoći beskućnicima da se vrate u normalan život kroz resocijalizaciju. Mislim da njima treba tu podrška, da bi to prepoznati svi i mjesne vlasti, gradske, županijske, državne razine, i da bi trebalo poticati da takve udruge funkcioniraju gdje god se može, pogotovo u većim gradovima gdje je beskućništvo izraženije nego u manjim mjestima. Evo, ja bih volio da i mi možemo više pomoći, nekako čekaj, nastoji se koliko uspijamo, mi kao ljudi bi zapravo trebali isto primijetiti, pomoć, zastati, porazgovarati. Već godinama sam u humanitarnim radnim organizacijama. U posljednje vrijeme dosta pomažemo u utočištu. Što bih htjela? Htjela bih da ovo iskustvo spavanja pod zvijezdama, to je samo jedna noć. Treba pomagati 365 dana. Nikad ne znamo što nam se u životu može dogoditi, gdje je ta prekretnica. Veliko je ovo iskustvo, ovo je samo jedna noć. Imam negdje osjećaj da sam očekivala da će biti još gore. Ovo su prilagođeni uvjeti spavanja. Cijelu noć sam razmišljala kako je njima u stvari. Gdje sada spavaju, negdje ispod nekakvih stepenica, gdje su, kako to izgleda, ljudi prolaze pokraj njih, vani je kiša, bura je derala cijelu noć. Duga noć. Kako sam zdravstveni djelatnik, radio noćne smjene, pa eto, ja sam uspjela prevrniti tu noć. Voljela bih probuditi svijest mojih kolega, prijatelja, da svi shvatimo da se bilo kome od nas može ovo dogoditi, da odluče 365 dana pomagati beskućnicima. Bilo bi prekrasno kad bismo mi iskorijenili
beskućništvo, da ga nema, da svi oni imaju negdje nekakav smještaj, da su u sigurnim kućama. Zato poruka svima vama, kad sjednete za svoj topli stol, kad napunite svoje tajmure, kada ste sa svojom obitelji, sjetite se da tamo negdje neko čami ispod nekih stepenica i da nema apsolutno nikoga i da mu je hladno. Pa meni je prvenstveno zadovoljstvo biti u mogućnosti ljudima koji je potrebno pomoć, da im se pomogne. Jedna stvar u kojoj sam dobar to je svakako kuhanje i sa time ako mogu nekako doprinijeti cijeloj toj ideji, svakako sam voljan i mislim da je to jedan korak u svakom poslu u kojem bi trebalo, čovjek bi trebao razmišljati da nekako sudjeluje, da nekako vrati toj cijeloj zajednici u kojoj živimo. Ove godine smo išli jedan korak dalje sa cijelim ovom organizacijom i uspjeli smo, evo, hvala Bogu, i organizirati taj nogometni turnir i jednu izložbu sa ciljem da bi nekako stavili svijest građanima o ljudima koji žive na ulici, odnosno našim beskućnicima s kojima provodimo svakodnevno u našoj kući utočišta. I evo, cilj nam je jednostavno podići tu svijest ljudima na neki veći nivo i da jednostavno na neki način im omogućimo jedan smještaj koji bi njima eventualno puno pomogao u daljem rastu i svakog jednostavno čovjeka kojemu je to potrebno. I evo, jednostavno to je teško i na neki način bi samo trebalo pomoći tim ljudima na kraju krajeva da bi oni stekli neku svoju tjelesnu aktivnost i da im omogućimo ciljen jedan smještaj koji im doliči o svakom čovjeku koji to je potrebno. Ove godine obilježavamo 5. godinu Jedne noći pod zvijezdama i evo u tih prijašnjih 4 godine smo imali većinom koncipirano večernji program događanja uz koncerte i evo nekad su bila neka prikazivanja filmova ili druga događanja i onda bi išlo samo spavanje u solidarnosti sa beskućnicima, a sada za ovu 5. godinu smo evo razmišljali kako bi to nekako podigli na viši nivo i dosjetili smo se da bi evo bilo potrebno produžiti ta događanja tijekom cijelog dana. To smo ostvarili time da smo evo u jutarnjim satima do nekakvih popodnevnih organizirali humanitarni malo nogometni turnir koji se održavao u principu 2 na 2 i tu je bilo velikog odaziva u kojem su sudjelovali od veterana do juniora, znači svih dobnih skupina i godina, tako da je bilo jako zanimljivo to gledati, svjedočiti i sudjelovati u organizaciji samog tog turnira i cjelokupnog događaja. I mislim da su ljudi jako dobro reagirali na to i da se sa tim sportom jako puno može približiti problematika našeg tog događaja u smislu beskućništva i koliko su ti ljudi na margini društva, potrebna im je pomoć i na taj način mislim da se može doprijeti do stvaranja veće svijesti o tom problemu. Za nekakve planove u budućnosti svakako mislimo i dalje graditi tu priču na principu da je Jedna noć pod zvijezdama projekt koji se održava tijekom cijeloga dana u smislu tih jutarnjih možda sportskih događaja i nekakvih novih ideja koje će nam doći, koje već smo razmatrali, ali htjeli smo pustiti nešto i za budućnost, kao i to da uvedemo možda neke nove sportove, nove turnire i da to napravimo na jedan još zanimljiviji način koji bi privukao veću publiku, a prije svega nekako imamo na umu mlade ljude, studente, učenike kojima želimo posvijestiti taj problem i potaknuti ih na rad u udruzi možda i volontiranje i da shvate koliko to
zapravo ispunjava čovjeka, ali i pridonosi društvu i onima kojima je to najpotrebnije, koji su evo, na marginama društva, a priče koje stoje iza toga često su vrlo kompleksne i nisu onako kako mi mislimo da je to bjelodano, samo u smislu da evo, to su ljudi koji ne vole raditi ili da evo, imaju nekakvu ovisnost, alkohol, droga i ostalo. To su puno kompleksnije priče koje su dovele onda slijedom događaja do trenutnog stanja u kojem oni jesu, tako da evo, mislimo da je tu isto važno to naglasiti i stvoriti nekakvu širu sliku i evo, to približiti ljudima i da onda na tome radimo i u konačnici pomažemo na taj način. Naš turnir je bio isto pod sponzorstvom NK Rijeke. Oni su nam ustupili njihove dresove i sportsku opremu koju smo onda kasnije podijelili kao nagrade sudionicima turnira. Isto tako jedan njihov veteran je odlučio doći i podržati naš turnir i podijelio je onda medalje za 3., 2. i 1. mjesto ekipama, odnosno timovima koji su pobjedili, odnosno koji su ostvarili ta mjesta i evo na taj način je to bilo još više svečanije i imalo je ozbiljniju poleđinu u smislu da je jedan veliki klub našeg grada odlučio isto dati podršku u toj inicijativi. Evo, to nam je puno značilo i pogotovo mlađim igračima koji su bili na turniru, to im je bilo ovako dosta zabavno i to ih je dosta potaknulo kada su čuli da će NK Rijeka i da će ljudi iz Rijeke sudjelovati na turniru. Kad sam čuo za sami događaj spavanja jednu noć po zvijezdama, mi je negdje intrigantno. A već prošle godine, kad je to krenulo, znam da o tome razmišljam inače tijekom godine, tako da mi nije bio potreban taj jedan dan da mi potakne razmišljanje, ali je ipak intenzivnije tog trenutka, znači generalno razmišljajući kako se organizirati da bi spavao vani. Ali negdje u svijesti imam, mi se čini oduvijek tog razmišljanja kad vidiš negdje beskućnike, ljudi koji nemaju svoj dom, kako oni žive, tako da negdje to mene prati tu i tamo, ne kažem svakodnevno, ali imam tu svijest o tome da ti ljudi postoje. Ono što me potaknulo je upravo to da nekako smatram da ova cijela akcija bi trebala biti da se među ostalim ljudima stekne ta svijest da takvi ljudi postoje. Tako da imamo mi koji imamo svoj dom i krov nad glavom, a ima neki koji to nemaju. Mislim da je to osnovno i što ova akcija služi.